Političare u ovom trenutku brinu afere u kojima igraju glavne uloge. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović potvrdio je da je u tužilaštvu BiH jučer saslušan u svojstvu svjedoka u vezi s imenovanjem Nermane Hadžijahić za ambasadoricu u Sloveniji. Izetbegović je izjavio da je imenovanje Hadžijahić poznata stvar i da je sve po zakonu, ali i da to nema nikakve veze sa slučajem navodnog utjecaja na svjedoka za što se terete Fahrudin Radović i Bakir Daudbašić. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine Fahrudina Radončića između ostalog tereti za slučaj imenovanja Nermane Hadžijahić za ambasadoricu Bosne i Hercegovine u Ljubljani. Povodom spornog imenovanja, jučer je kao svjedok u tužilaštvu saslušan član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović. Poznata stvar je imenovanje ambasadorice u Sloveniji. Kazao sam večanije da će se rado odazvati. Naravno da to imenovanje nikakve veze nije imalo sa slučajem eventualnog utjecaja na svjedoke. Zašto je optužen gospodin Daudbašić i gospodin Radončić. Izetbegovića smo podsjetili da je Fahrudin Radončić, ranije na ročištu za određivanje mjera pritvora, izjavio kako prilikom ovog imenovanja Izetbegović nije ispoštovao sve procedure, a iznenadila ga je brzina postavljanja ambasadorice Hadžijahić. Naime, nakon što je poslao njen CV, Nermana je već sutradan postala ambasadorica. A gospodin Radonić je rekao da je on sam iznenađen brzom procedurom. Barem jednu trećinu ambasadora smo imenovali onaj posljednji dan. Dakle, nema tu nikakve posebne procedure. Bitno je samo ispoštovati odluku o postupku imenovanja ambasadora i međunarodnih predstavnika koja je u potpunosti ispoštovana. Izetbegović naglašava kako je bitno da je predložen referentan kadar, a u ovom slučaju apsolutno tako, jer je riječ o zamjenici ministra inozemnih poslova i osobi koja je bila uspješan konzul, tvrdi. Podsjećamo, tužitelj državnog tužiteljstva povezivao je postavljanje ambasadorice u Sloveniji sa sumnjivim radnjama Bakira Daudbašića i Zijada Hadžijahića, Nermaninog supruga. Kako je naveo tužitelj, kao protuuslugu za imenovanje svoje supruge, trebao je lobirati u američkoj ambasadi da se protiv Daudbašića obustavi istraga.